Utrka za Pantovčak trenutno je u fazi prikupljanja potpisa podrške birača kojih moraju skupiti 10.000 do 10. prosinca. Tri dana sam cijelo vrijeme na cesti skupa s volonterima, s članovima stranke, sa građanima. Skupili smo potpisa puno više nego što smo mislili do sad, tako da to nam ulijeva zapravo optimizam i za prvi krug izbora. Vjerujem da će sve biti upravo onako kako sam zacrtala, a to znači drugi krug i onda Pantovčak. Kekin je prije druženja na korzu s građanima u gradskoj knjižnici Rijeka sudjelovala na dijalogu s mladima zajedno sa protukandidatkinjom Marijom Selak Raspudić. Prenijela je dojmove s terena. Naše građane muče osnove dobrog života. Dakle, muče ih njihove ono pre male mirovine, muče ih nesigurni poslovi, jadne plaće, mlade muče to da ne mogu dobiti stana nikada. Ono, evo sad imamo hrpu mladih tu na štandu koji su došli upravo zato, ja sam sigurna, između ostalog jer to prepoznaju. Muče ih liste čekanja koje su beskonačne, muče ih to da ih ti isti koji ih stavljaju na liste čekanja šalju u svoje privatne poliklinike. Kaže da njeni birači imaju osjećaj kako kroz nju mogu reći u lice premijeru svoje probleme, a ona misli da predsjednik bez obzira na male ovlasti može utjecati na promjene. Ja mislim jako puno. Dakle, sad samo zamislite, ja sigurno već 4-5 godina govorim o tome da se otima iz javnog zdravstvenog sustava i da se preljeva u privatni. Dakle, čitavo vrijeme. Pitala sam to Plenkovića valjda 20 puta. Sad zamislite, dakle sve što je Milanović ovih 5 godina rekao mi smo gledali na dnevnicima. Zato predlaže da umjesto međusobnih pogrdnih naziva treba upozoravati na konkretne stvari. E sad zamislite da umjesto da smo slušali o kako je ono bilo jazavci, šareni, ne znam šta, da smo slušali svaki put koliko je bio koji ugovor ono HDZ-ovim jatacima. Mislim, ako to stavljate u takav fokus, onda ni oni ne mogu raditi šta god im padne na pamet. Za kraj druženja na korzu poslala je poruku građanima. Nikad nemojte povjerovati da su svi isti. Nikad nemojte povjerovati da nemate moć, imate svu odgovornost i svu moć i sve je na vama i možemo se riješiti onih koji 20 godina nas drže u ovom istom stanju. Ne možemo birati iste ljude i očekivati bolja rješenja. Iz Državnog izbornog povjerenstva apelirali su na kandidate da ne donose puno veći broj potpisa od 10.000, kao i da svaki birač svojim potpisom može podržati samo jednog kandidata, te da će važeći biti one kojeg neki kandidat prvi donese u povjerenstvo.